Nije postignut nikakav dogovor, dakle, ono što mogu reći je da smo vodili neformalne, vodili smo razgovore proteklih 10-ak dana od zadnje sjednice odbora za Ustav, vodilo je više kolega različitih, znači ne zajedno, znači neki iz SDP-a sa kolegama iz HDZ-a, ali evo mogu reći da kolega Malenica kao predsjednik odbora za Ustav i ja kao potpredsjednik smo malo intenzivnije razgovarali proteklih tjedan dana. Ono što želim naglasiti su dvije stvari. Prva je da je HDZ u proteklih nekoliko mjeseci sa ovim svojim učestalim ultimatumima, uvjetima, povezivanjima ova dva procesa izbora predsjednika Vrhovnog i Ustavnog suda toliko zakomplicirao cijeli ovaj proces da se zato nalazimo u povijesno najvećoj blokadi pravosudnog sustava od neovisnosti. I to je ono što želim naglasiti. A upravo zbog toga je prvi potez na HDZ-u i mi se nismo puno odmaknuli, dakle dogovora za sada nema, zato što mi iz opozicije tražimo da oni razdvoje ova dva procesa koji oni uporno spajaju. Dakle, izbor predsjednika Vrhovnog suda i izbor troje ustavnih sudaca. I dok se to ne napravi, mi ne možemo napraviti korak dalje. A prvi korak bi bio da, dakle, oni deblokiraju izbor predsjednika Vrhovnog suda na sjednici odbora za pravosuđe. Prošli tjedan su imali priliku, 7. puta su to zablokirali, dakle, dok se to ne dogodi, dalje ne možemo ići. Evo. Oni kažu da su dogovorena dva imena. To je gospodin Malenica rekao malo. Nisu dogovorena dva imena. Kako? Gospodin Sučević i Palajić da su dogovoreni. Pajalić, mislite? Da, tako. Ne, nisu dogovorena dva imena, dakle mi prva stvar tražimo da se ovaj dio deblokira. Kada pričamo o imenu, mi smo spominjali neka imena u neformalnim razgovorima, ne neka, nego više imena, 7-8 ljudi smo spominjali, ali ono što mi tražimo kao opozicija je da kada se deblokira, znači prvi nulta pozicija je glasanje na odboru za pravosuđe za mišljenje, znači ne uvjetujemo čak ni da se to izabere. Samo nek se izjasne pozitivno, negativno ili suzdržani kako god žele o predlogu kandidata za predsjednika Vrhovnog suda, da deblokiraju taj proces i da predsjednik Republike može predložiti prijedlog Hrvatskom saboru. Nakon toga idemo razgovarati o imenima i to je ono što mi tražimo cijelo vrijeme, a to je, opet ću ponoviti, a vidim da i HDZ to spominjao, da izaberemo 3 suca Ustavnog suda koji će neovisno o svojim političkim uvjerenjima štititi Ustav Republike Hrvatske i interese građana, ali po modelu da dogovorimo izbore, znači da mi predložimo, na primjer, jedno ime, oni predlože drugo i da onda idemo do kraja sa usuglašavanjem oko trećeg imena. Evo, to je. Očekujete dinamiku odbora i glasanje 34. ili do tad? Pa vidjet ćemo, to ovisi. Ja moram reći iskreno da sam ja već prošli tjedan očekivao da će oni doći u prošli utorak na sjednicu odbora za pravosuđe, da će se izjasniti o predlogu za predsjednika Vrhovnog suda i da ćemo imati 7 dana da razgovaramo o imenima na miru. Kako se ovo nije dogodilo, ja ne znam da li će ovaj tjedan biti sjednica odbora za pravosuđe, ali dok se ta sjednica ne dogodi, dok oni tamo ne dođu i ne kažu svoje mišljenje, mi o imenima ne možemo razgovarati. Tako da li će to trajati još 2 dana, 3, 5 ili 7, to kažem, ovisi o sjednici odbora za pravosuđe i ovisi o HDZ-u koji je ovu situaciju, ponovit ću još jednom, ovaj proces toliko zakomplicirao da ga oni moraju i raspetljati. A raspetljat će ga tako da dođu na odbor, da to deblokiraju i onda idemo razgovarati o imenima. I još jednu stvar želim naglasiti, da cijela ova situacija oko pravosuđa je u biti slika onoga što HDZ radi u državi, a to je porobljavanje institucija, dakle to je ono što mi kao oporba cijelo vrijeme govorimo. Vi vidite da su oni preuzeli sve civilne udruge, dakle od nogometnih saveza, lovačkih saveza, skijaških saveza, svih sportskih udruga, dakle svi danas svjedočimo šta se dešava u sportu, dakle gdje god je HDZ tamo su neki problemi, ali je očito da su oni bacili šapu na sve institucije u ovoj zemlji, a one koje ne mogu porobiti, da to tako kažem, poput recimo Ustavnog suda gdje im treba 2/3 većina, njih i Vrhovnog suda to blokiraju, dakle to pokušavaju učiniti nefunkcionalnim. Dobro, jeste li se vi i gospodin Malenica dogovorili oko 2 imena kako on tvrdi ili niste? Nismo se dogovorili oko 2 imena. Znači, opovrgavate ono što je on malo čas izjavio? Pa nisam čuo šta je on izjavio, ja vam evo kažem, mi smo o imenima razgovarali. Dakle, ne oko 2, razgovarali smo oko 8-9 imena.
mi tražimo da se deblokiraju pregovori za Vrhovni sud i imamo sliku nekih imena u glavi. I mi u oporbi, a imaju vjerovatno i oni. A ono što kažem, znači nećemo izabrati 1-1, to ne dolazi u obzir. Dakle, izabrat ćemo ili sva 3 ili nijednoga, to je ono što također želimo. I kada se deblokira izbor predsjednika Vrhovnog suda, onda mi možemo krenuti dalje. O imenima smo razgovarali, nismo još ništa dogovorili. Evo, to je to. Ni usuglasili.